Dragi slušatelji radio postaje Mir Međugorje i emisije Agape, hvaljen Isus i Marija. Lijep vam pozdrav i ovog puta na početku našega zajedničkog radijskog druženja u ovoj nama, tako je već dragoj i ustaljenoj petkom emisiji Agape. Kako i pripada, čini mi se u ovo malo novije vrijeme, s druge strane ovoga našeg studijskog stola je jedna dama, doktorica Asja Palinić-Cvitanović. Kad kažem kako i priliči, evo od kad imamo novu ženu predsjednicu, pa lijepo je da i u prvoj emisiji nakon tog izbora bude žena gošća. Pa evo, doktorice Asija, dobro nam došli. Hvala lijepo, baš ste me obradovali, predivna najava, hvala lijepo i lijep pozdrav svim slušateljima vaše divne emisije. Ja ću reći našim slušateljima da ste vi doktorica medicine, također ste majka dvoje odrasle djece, supruga, liječnica, pripadnica Hrvatskog liječničkog katoličkog društva od prvog dana osnutka 1991. godine, specijalistica školske medicine, psihoterapeutkinja, član učiteljskog tima Europskog instituta realitetne terapije kao i Američkog instituta dr. William Glasser. Pa evo, drugo ne želim čitati jer puno toga lijepoga i zanimljiva ima u vašem životopisu. Ali evo, razgovarat ćemo večeras ne samo o zdravstvenim temama, ne samo o psihijatriji, o liječenju naših muka i trauma kako duše, tako i tijela. Ali evo, mene zanima prvo, doktorica Asija, kako se vi žene osjećate? Je li se malo podigao vama kuraž nakon što je žena izabrana za predsjednicu Hrvatske? S te pozicije mene zanima, sada mene zanima uopće opredjeljenje vaše lijevo-desno, ako to uopće i postoji, nego onako, jeste li vi žene baš bile ono iskreno sretne? Jako. Ja moram reći da sam i prije, nastupajući u medijima, kad bi me pitali o tom što mislimo ženama u politici, ja bih govorila da onako malo tradicionalno mislim da mi žene možemo biti puno korisnije svojoj domovini, na svojim radnim mjestima i u svojim obiteljima nego konkretno u politici, mislim u nekim političkim tijelima. Ali moram reći da sam prateći kampanju gospođe Kolinde Grabar-Kitarović bila jako ponosna što sam žena, da mi je srce svaki put lupalo kad sam je čula i da sam istinski promijenila mišljenje i vjerujem da osim na svom kućnom ognjištu i na svom radnom mjestu istinski možemo i puno više vrijediti u politici. Da, kako vi tumačite činjenicu da ipak većina žena neće glasati za ženu, nego nekako misli to je posao za muškarca. Je li to osjećaj možda manje vrijednosti ili možda onako ipak one zdrave naslonjenosti na muškarca? Pa možda i naš taj tradicionalni odgoj i ta naša, no ja bih rekla, zdrava naslonjenost na muškarca, jer ja istinski mislim da i sve što sam postigla u svom životu ne bih mogla napraviti ni bez svojih roditelja, ni bez svog supruga, sigurno. Znači, ja po tom se dobro i sigurno naslanjam na muškarca. Ali kad me pitate zašto žene ne glasaju za žene, moram priznati da i ne znam u ovom broju sad glasova koje je Kolinda dobila. Da, možda je sada bila. Ne znam, ali inače, po javnosti možda, da više muškarce bili. Možda imamo negdje u toj nekoj svojoj karakternoj crti te malo međusobne ženske zlobe. Ne znam kako bi to drugačije rekla. Ne znam kako bi drugačije rekla. Da, možda nam je lakše vidjeti ispred sebe muškarca nego ženu, da. Kako vi gledate, vi ste majka, supruga, imate i muža ili tako, Petra? Da, Petra, da. Petra i sina Antu i kćerku Ana Mariju. Pa da, kad ste ih već spomenuli, moram reći da je Ante... Iz Metkovića ste, i to ćemo reći. Da. Što je s Antom? Pa Ante je dobio ime po svetom Anti, jer sam ja na grobu svetog Ante u Padovi zaželila Antu i za godinu dana točno ga rodila. Ana Marija je dobila ime po svetoj Ani i blaženoj djevici Mariji. Jeste li već tada bili liječnica, doktorica? Jesam. I molili ste za rođenje djece? Jesam. I Ante je išao poslije u Padovu na grob svetog Ante i zahvalit se. Da. Evo, kad gledam vas ovako, izgleda mi da ste vi zadovoljna, ispunjena i sretna žena. Što sve treba onda, Asija, jedna žena biti i ostvariti ili činiti da bude sretna i ispunjena?
Jer mnoge se žene traže istini za volju, nekada su i pogubljene, razočarane, neshvaćene, jer kao da nedostaje one prave ljubavi koju one očekuju. Pa evo, ova zadnja riječ je bit svega. Rekli ste da ljudima, odnosno ženama, nedostaje ono što one očekuju. I zapravo, evo, vraćam se i na taj svoj poziv. Jesu li ta očekivanja realna? Jesu li ona budna? Evo, vi kao da ste prošli edukaciju ove moje psihoterapije. Znači, naš najveći neprijatelj u životu su naša nerealna očekivanja. Istinski, ne postoji izvanjski neprijatelj, ne postoji niko oko mene ko može unesrećit moj život kao moja nerealna očekivanja. Ja kažem svojim polaznicima tijekom edukacije zapravo da sve što očekujemo od drugih ljudi na neki način je nerealno. Iz dva razloga. Prvi, onaj gori razlog je kad mi očekujemo, a da drugoj osobi uopće nismo rekli što mi od nje očekujemo, ali imamo ideju da ako nas ta osoba voli i poštuje, da ona točno zna što mi to očekujemo, pa će ona nama to i dat. I kad nam ne da, onda ide razočaranje. To je onaj teži stupanj kad očekujemo, a nismo ni rekli. A malo lakši, a opet nerealan stupanj je i kad smo rekli. Zašto je to nerealno? Zato što će meni svakako osoba s kojom ja živim, radim, surađujem, nije bitno u kojem krugu je mog života, dat ono što ona meni može dat. Ja to čak i ne trebam pitat. Ali mi imamo problem što mi tražimo od ljudi da nam daju ono što oni u svom kapacitetu nemaju. I zbog toga je to sve apsolutno nerealno. I zbog toga su naša očekivanja ne samo naši najveći neprijatelji, nego ubojice naše sreće, a ubijajući svoju sreću ubijamo svoje mentalno zdravlje, a kad ubijamo njega, ubijamo i tjelesno zdravlje. To znači u biti čekamo ono što ne može doći. Tako je. Ili imamo nerealna očekivanja od sebe. Moram priznat i prijavit se da sam prototip osobe koja je jedan period života vrlo nerealno očekivala od sebe. Preambiciozna, sa idejom da zapravo je moja moć bezgranična i da ja mogu napraviti sve šta odlučim i šta poželim. I to je išlo jedno vrijeme nekih petica i tako dalje. Međutim, mislim da je u životu najlakše učit, ali kad život počnemo živjeti, usklađivati se s drugim ljudima i ostvarivati se, onda i te kako postajemo svjesni da je naš kapacitet svakog od nas jako ograničen. I priznati granice tog svog tijela i tijela fizičkog i tijela umnog je nešto što nas sigurno uči i naša katolička vjera. Je nešto što bi rekla i da spada u našu poniznost i automatski i priznala da sam imala jedan period života koji ja nazivam period oholosti, ali nisam bila kriva jer sam vjerovala da je to dobro, da je to odgovornost, da je to bit vrijedan, da je to bit borben i da je to bit dobar sebi i svima oko sebe. Da. Malo prije smo ovdje razgovarali osobno i kažete da niste ušli aktivnije u politiku jer smatrate da možete puno više dati kao liječnica, psihoterapeutkinja, u medicini za djecu i tako dalje. Na neki način to je ta realnost, vidjeti gdje smo vrijedniji, korisniji društvu i svojoj općoj tako zajednici. Tako je. Prepoznat na kraju talente koje nam je Gospodin dao. Mi se nekad možemo, i vjerujem i da postoje osobe koje su dobile više talenata, naravno, ali opet i među tim talentima trebalo bi probrat one za koje nam se čine da ih možemo nekako najlakše razviti. Eto, ja sam srećom probrala to da želim učiti i možda sam se na kraju prenaučila u smislu toga da ja sad u 24 sata ne mogu plasirati sve to što sam u životu naučila. Ali Bogu hvala, proberem svaki dan ponešto od toga. Dakle, istinski je mudrost prepoznat koji su mi talenti nekako najdragocjeniji
i koliko ja sa ograničenošću svog uma i tijela talenata mogu razviti i na tom svom radnom mjestu i u svojoj obitelji i u svojoj užoj ili široj lokalnoj zajednici također djelovati za prosperitet moje domovine. Ja ne moram sjediti u nikakvom političkom tijelu da bi pomogla stanovnicima grada Metkovića ili Republike Hrvatske. Da. Kako vi osobno doživljavate vaš liječnički poziv? Jer mnogi će reći da to nije zanimanje ni neko zvanje, nego baš poziv. Jer treba se zbilja odlučiti biti liječnica. Kako ste se vi odlučili, kako shvaćate taj vaš poziv? Pa neće vam se svidjeti kako sam se odlučila, ali ja sam iskrena. Ne mora nam se svidjeti. Da, iskrena sam. Nekad sam željela ostaviti dojam jedne dobre, savršene osobe, a onda kad učite za psihoterapeuta, prolazite i svoju osobnu psihoterapiju i naučite kako zapravo je bitno što vi mislite o sebi, a prestanete ostavljati dojam. Dakle, ja priznajem i priznala sam već više puta da ja nisam krenula na medicinu kao što mnogi kažu da su krenuli da bi pomagali ljudima, nego sam krenula na medicinu da pokažem da ja mogu vrhunski prije roka završiti jedan teški fakultet. Dakle, dokazivanje. Ali, tako je. Uh-huh. Tako je. Je li to bio neki možda kompleks od nečega ili dokazivanje nekom? Ako radimo dokazivanje sigurno sebi, dokazivanje roditeljima koji me zapravo nikad nisu hvalili. Ja sam uvijek bila neko... Tu već učimo da roditelji trebaju pohvaliti dijete. Savršeno dijete, ali ako bi me neko drugi pohvalio, onda bi prvenstveno moja mama rekla nemojte da se pokvari. Da. Dakle, ja nisam nikad bila hvaljena i vjerojatno sam stalno htjela napraviti još nešto više, možda ne bi li čula tu pohvalu. Ali, dakle, ono zbog čeg sam krenila nije bilo humano, ako gledamo onako usko zašto sam krenila. Međutim, sada kad sam već liječnik 34 godine skoro, pitajući svoje pacijente i opet iskreno prosuđujući sebe, nitko nije savršen, ali mislim da sam do sada taj svoj poziv odradila humano i da sam u svakom trenutku svom pacijentu davala ne samo ono što je pisalo na papiru i u zakonu da sam ja dužna dat svom pacijentu, da, nego sve što sam srca, ja pažnje. Tako u tom trenutku mogla napraviti dostupna uvijek 24 sata i mislim kogod želi moj mobilni broj uvijek ima i ako se ne javim to samo znači da nešto radim s nekim čovjekom pa ne želim prekidati. Je li moguće, doktorica Asija, da je realna priča koju sam čuo u jednoj bolnici u Hrvatskoj gdje se određeni liječnici, psihijatri, psihoterapeuti tako ponašaju da je netko sa strane promatrao i kažu ti tu ne znaš ko je pacijent. Je li veći pacijent sam liječnik ili onaj koji je došao po pomoć? Tako se ovaj ponaša loše. E pa gledajte, liječnika kao i svih ostalih osoba u svim strukama ima vrlo različitih. Ja uvijek kažem da vas ne može poziv učiniti čovjekom. Jednako kao što smo se jedno vrijeme mi mladi u medicini natjecali čija je specijalizacija zvučnija, pa od tih svojih loših pobuda u početku sam vam ja htjela biti kirurg i ne znam više ko je živ na toj mostarskoj kirurgiji, međutim, evo, bio je i pokojni doktor Jelčić i na kraju meni se nudila ili kirurgija ili anestezija, a ja sam na kraju otišla evo u neke druge vode koje su me uvijek privlačile mentalne, jer moj suprug je rekao ja u Mostaru neću živjeti i neću ženu kirurginju. A moji roditelji su isto tako rekli mi ne bismo imali kćer kirurginju. I eto, ja sam onda krenula za ljubavi i mirom u neke druge vode koje su me uvijek pomalo privlačile rada na tom mentalnom zdravlju i preko te školske medicine opet došla na to da pomaže mladim ljudima da budu sretniji. E znači, poziv ne čini čovjeka, zvučnost specijalizacije ne čini snagu liječnika, a
odmakli smo se od onog pitanja koje ste rekli, što je to uopće bit, što to za mene znači bit liječnik. To sam glasno izgovorila mojoj kćerci koja je to postala 2014. i nakon promocije rekla: čestitam što si došla u ekipu služitelja. Od danas tvoj životni poziv, ako ga želiš humano, iskreno voditi, ništa drugo nije nego služiti ljudima. I ja smatram da liječnički poziv, možda više od jednog drugog svjetovnog poziva, je služiti ljudima. Ko više, a ko manje ljudima služi, ja ne mogu suditi o drugima. Ovdje bi rekli iz vaših usta Božije uši, ali ljudske isto. To je moje viđenje mog poziva. I evo, otvoreni su telefoni, sluša se i u Hrvatskoj. Ja bi istinski željela i prokomentirati sa pacijentom koji misli da mu nisam služila. Da, evo, kasnije će biti prigode i za telefonska javljanja i ta pitanja. Doktorice, evo, spominjali ste, želite pomoći ljudima da budu sretni. Kako početi, odakle, jer imamo puno sretnih ljudi, Bogu hvala, zadovoljnih, radosnih, ispunjenih, ali oko nas hodaju i oni koji su zbilja srušeni iznutra. Traže rješenje, traže mir, posežu za lijekovima, analgetici i tako dalje se jako dobro prodaju. Kako naći sreću? Odakle vi počmete kada čovjeku govorite? Da, imate pravo da živimo u vrlo otegotnim okolnostima s kojima se je jako teško uskladiti i postati sretan. Dakle, sad je jako zahtjevno biti sretan i mi istinski moramo kreativnost našeg mozga kompletnu iskoristiti da bismo se uskladili sa ovim otežavajućim okolnostima. Postavlja se pitanje uopće i što je sreća i gdje je ljudi traže i na kog se naslanjaju tražeći tu sreću. Znate, odakle krenit kad vam neko dođe? Ja se prvo sjetim kad smo mi bili u edukaciji te puste godine, ja konkretno 12 godina, na koji način smo i mi u edukaciji za psihoterapeuta tražili sreću. Sreća je pojam vrlo općenit i da mi sad ovdje dovedemo 10 ljudi i pišemo sastav što je moja sreća, svak bi to napisao na jedan drugi način. Dakle, da bi ja uopće mogla pomoći čovjeku ili bi se rađe izrazila jezikom moje psihoterapije koji kaže da čovjek sebi pomaže uz mene. Znači, ja ne vjerujem da ja direktno pomažem čovjeku, nego ja radeći s čovjekom mu pružam mogućnost da on uz mene pomogne sebi. Kako će taj čovjek pomoći sebi? Pa mogla bi vam reći jednu jednostavnu formulu na kojoj se događaju sve naše frustracije. Dakle, frustracija, bez obzira koliko velika bila, ona vam je razlika onog što očekujemo od onog što doživljavamo. Malo prije smo razgovarali koliko su ta naša očekivanja nerealna od drugih ljudi, a i od nas samih. I onda imate, znači, nerealno očekivanje i doživljaj. Ja vam vjerujem da zapravo ne postoje događaji, nego postoji naš doživljaj događaja. Ako je moj doživljaj događaja moj izbor i moje viđenje stvari kroz moje filtere, a ti filteri su vrlo komplicirani, u njima su sva moja znanja i sve moje vrijednosti koje sam ja dobila od mog roditeljskog doma pa nadalje, i kroz to ja promatram događaj, onda vam je potpuno jasno da niko od nas niti ima isti filter znanja ni iste vrijednosti da bi isti događaj mogao vidjeti na isti način. Dakle, ako je to moj doživljaj, postavljam si pitanje. Slobodno ga promatram i doživljavam ga na način da mi je bolan. Očekivanje koje ja uspoređujem s tim događajem preispitujem koliko je realno.
Dakle, da bi ja riješila frustraciju i da bi ona bila što bliže nuli, ja na ničem drugom u životu nemam radit nego na svojim očekivanjima i svojim doživljajima. A sve to leži na vjerovanjima koja sam ja usadila u svoj mozak i koja vam u nekim drugim psihoterapijama zovu na neke druge različite načine, što uopće i nije bitno, jer psihoterapija služi da psihoterapeut doradi i očisti sebe da bi mogao pružiti nešto čovjeku preko puta sebe. I zato nije važno kako se ona zove, nego je važno koliko smo se mi doradili. I to je polje kojim se ja bavim. Ali koliko su danas, doktorice, ljudi spremni raditi na sebi, jer to zahtijeva sigurno puno truda, samoprijekora, odricanja, pa nekada i vlastite kritike. Jesu li ljudi danas spremni raditi na sebi? Izvrsno pitanje. Ja ću sad, evo, s iskustvom koje imam, se usudit reći da je moj doživljaj da je ljudima lakše patit nego radit na sebi. Zašto im je lakše patit? Zato što je to njima već poznato. To je njihovo poznato područje. To je, eto, moj prvi učitelj, dr. William Glasser, Amerikanac pokojni, zvao u Americi valjanje u kaktusima. A ja ću to sad reći na način koji može malo i ružno zvučiti, ali onda ja kažem, to je na ovim našim prostorima, ja čovjeku onako kažem, to je valjanje u mom poznatom blatu. Jer koliko god to bilo ružno i prljavo, ja znam kako to izgleda. A onda ja vas mogu pitati, možete li mi 100% garantirati? Kad iskoračim iz tog blata, kad se operem i kad budem trebala uložiti prvo silnu energiju da to napravim, da li mi 100% možete garantirati da ću tamo biti sretna? I kad bi vi mene to pitali, kad me pita moj klijent, onda ja kažem, ja vama ne mogu 100% garantirati da ćete vi kad se dignete iz tog blata tamo biti sretni, ukoliko nećete svakodnevno raditi na svojim vjerovanjima, jer ako vas, kao što znaju neke terapije napraviti, ja podučim da je kad iziđete iz blata tamo sreća, onda će to trajati jako kratko. Ali vi da biste izišli iz blata, vi morate promijeniti uvjerenje s kojim ste ušli u to blato, jer tek s promjenom uvjerenja ima smisla iz njega izići. A koja su to vjerovanja s kojim mi se vrtimo u toj našoj patnji? To je vjerovanje da moja sreća ovisi o okolnostima i ponašanju drugih ljudi. To je vjerovanje jednako ubojstvu, jer tada ja se stavljam u poziciju roba. Dakle, ja ne mogu ništa napraviti, jer je bitno kakve će biti okolnosti sutra u našoj državi i bitno je kako će se svatko koga ja susretnem prema meni ponašati. I zamislite kakva je to strepnja, kakva je to nesigurnost i kakav je to strah na kraju ako moja sreća ovisi o ponašanju drugih ljudi jer su oni krivi ili zaslužni za ono kako je meni. To je tražiti krivca i zapravo svaki dan možemo pronaći razloge da budemo tužni, ali isto tako i razloge da budemo sretni. Ali vam većina ljudi živi na taj način da kaže, ja u tim okolnostima ili kad se on ili ona tako ponašaju, ne mogu drugo. Kao da stalno tražimo izlike. Kako vi, doktorice, evo spajate tu vjeru, katoličku vjeru, vi ste katolkinja, i psihoterapiju? Koliko se to tu isprepliče, povezuje, gdje su tu, recimo, ako postoje granice između jednoga i drugoga, ili je zapravo to sve jedna harmonična priča? Pa granice zapravo nema, zato što sam ja osoba, katolkinja, psihoterapeutkinja, koja je postala psihoterapeutkinjom mijenjajući sebe i radeći na sebi. I ja pri tom radu nisam ni jedno katoličko uvjerenje uklonila iz svog mozga. Dakle, ja
kao cjelovita osoba ne vidim da bi se bilo gdje moja psihoterapijska uvjerenja uopće sukobljavala s mojim katoličkim uvjerenjima, da pače, ja sam baš ovaj psihoterapijski pravac, odnosno moje pročišćavanje na ovim psihoterapijskim pravcem izabrala iz razloga što mi se, kad sam čitala o raznim pravcima, činilo najsukladnije katoličkoj vjeri. I upravo sam potvrdu dobila kad su prvi svećenici i prve časne sestre počeli ulaziti u isti taj edukacijski proces i isto tako potvrđivati da je apsolutno sukladan katoličkoj vjeri, dotle da je jedan svećenik rekao: pa ovo je prevara, glaser je pokro Isusa Krista. Da, evo, lijepo je to čuti, mnogi naravno u trenucima svoga očaja, pada u depresiju i od druge traume, postižu za vjerskim, dakle, nalaze tu dom, nalaze utjeh u Isusu Kristu. I to je sigurno dobar put, ali isto tako, takvi bi trebali možda povremeno se i posavjetovati, barem sa psihoterapeutom, liječnikom, kako tu naći neku granicu, jer imamo jednu skrajnost gdje neki kažu: mene će moj Isus ozdraviti i mene moj Bog i ne trebaju mi liječnici, a imamo s druge strane one koji kažu: postoje liječnici i tablete, ne želim ja ništa drugo alternativno, pa neki čak misle da je vjera alternativna u pomaganju izlječenja od tih trauma. Da, radi se o kombinaciji, sigurno. Gospodin sigurno ne bi izmislio medicinu, a niti bi dopustio da na ovom svijetu postoji psihoterapija kad je ne bi smatrao korisnim za svog ljubljenog čovjeka. Ja sam 100% sigurna da je Gospodin na moj put stavio realitetnu terapiju i ja ovdje i svjedočim da po mojoj prosudbi neke kvalitete vjernika mislim da sam kao vjernik narasla s realitetnom psihoterapijom, jer ono što mi je nedostajalo, to je bila poniznost. Iskreno to kažem, poniznost je bila nešto s čim sam imala veliki problem uz ljude koje sam doživljavala oholima. Lako mi je bilo biti ponizan uz ponizne, ali moj veliki problem je bilo kako biti ponizan uz nekoga koga ja do sad znam, doživljavam i proglašavam oholim, i kako kad sam ja odlučila, ili ja sigurna da je nešto ispravno i dobro i za mene i druge oko mene, a drugi ima potpuno drugačije mišljenje, kako da ja prihvatim različitog tog mišljenja, a da se ne borim za tu pravdu. I danas ja znam da ta moja borba za neke takve pravde različitosti mišljenja je zapravo bila oholost, i svjedočim da sam kroz realitetnu psihoterapiju, pročišćavajući se, naučila poniznost. Prije je bilo, znate, a dobro, a okej, a svađala sam se, idem na ispovijed i onda kažem: znaš, sad se ti, Asija, više ne smiješ svađat. Ali ja opet ne prihvaćam onog drugog čovjeka i to je bio problem. Ja mogu sebi mehanički narediti da se ja ne svađam, mehanički, ali dogod ja nisam povjerovala da onaj drugi čovjek meni može dati samo ono što on ima, da, i da je on ima svoju, nije bilo prihvaćanje. To ne znači da mi poučavamo u realitetnoj psihoterapiji da ćemo puštati ljude da kradu, varaju, ubijaju ili ne znam šta. Ali mi ovdje govorimo o međuljudskim odnosima i različitosti mišljenja koja ne dira u državne zakone, naravno. Da. Ma, želim vas ovo pitati. Mogu li se izliječiti osobe koje imaju psihičke probleme, traume, depresije? Bez lijekova, mislite, bez medikamenata? Pa evo, i s njima i bez njih. To pitam namjerno da evo, puno je sigurno slušatelja pa članova njihovih obitelji koji s tim imaju muku. Ili se to samo zaliječi? Može li se izliječiti? Kakva su tu stanja, vaša iskustva i procjene? Doktor Glaser, koji je bio mladi psihijatar,
i svojim radnim iskustvom, iako kao mlad, došao je do toga da zapravo su bolesti kreacija našeg nezadovoljnog i kronično frustriranog mozga. I sve bolesti, i psihičke i fizičke, ja vjerujem danas i iskustveno vjerujem da su bazirane na kroničnoj frustraciji. Znanost to nekad osporava, nekad prihvaća, međutim, sigurno je da nam naša kronična frustracija uništava imunni sistem, pa tako se i tjelesno razboljevamo, ali je još više sigurno da naša kronična frustracija potiče naš mozak na različite kreativnosti. U te kreativnosti spadaju i ponašanja koja tradicionalna medicina proglašava psihičkom bolesti. Doktor Glaser je smatrao, ja se s tim potpuno slažem, da psihička bolest ne postoji ukoliko nije došlo do oštećenja mozga. Pa je rekao, recimo, kod Alzheimera mi imamo oštećen mozak. Ako je dijete tijekom trudnoće ili poroda oštećeno, onda je taj mozak mehanički oštećen. Ako smo imali traumu i ako je naš mozak mehanički oštećen, on prihvaća bolest mozga. Inače, ja uopće psihičku bolest niti razumijem, niti prihvaćam kao bolest, nego tvrdim da je to kreacija. Ako je to kreacija našeg mozga koji se bori postići ravnotežu, jer smo mi jedan zatvoreni sistem i moja psihoterapija je jedan kibernetski pravac koji kaže da taj zatvoreni sistem se usklađiva sa ostalim zatvorenim sistemima i on cijelo vrijeme ima težnju da okolinu uskladi sa svojim željama i očekivanjima. I to je taj proces u kojem je taj mozak ili zadovoljan ili frustriran. Dakle, ako je kreacija proizvela to što i moje kolege, a i laici kažu da je psihička bolest, onda je isto tako, poništenjem te frustracije mi možemo izbrisati. To je, doktorice, analiza i dijagnoza, ali ako je možemo, šta to nama znači ako mi znamo objasniti odakle je došao problem, a čovjek je konkretno u tjeskobi, ne da mu se ništa, ne može spavati, nemiran je, mora hodati, nema interesa ni za što. Evo, to znači da kako se pomoći? Tako je, to znači da se usuđujem reći da kad znamo kako nešto nastane, onda mi uvijek znamo i kako to možemo riješiti. Dakle, ako smo kroničnom frustracijom iskreirali psihičku bolest, ako izbrišemo tu frustraciju, mi ćemo sigurno, kaže čovjek, hoću li biti kao nekada, pa ni vi ni ja, kad iziđemo iz ovog studija, nećemo biti iste osobe koje smo ušle unutra, jer se mi cijelo vrijeme mijenjamo, sa svakom novom informacijom se mijenjamo. Dakle, nije bit da čovjek bude kakav je bio nekada, jer nikad neće više biti kao nekada, nego je bit da čovjek i sa tim svojim poteškoćama koje ima, pa tamam ih zvao i psihička bolest, živi kvalitetnije nego je živio prije nego sam ja s njim radila. Do kojeg će savršenstva doći to življenje ne ovisi o meni, nego o tom čovjeku koji uz mene radi na sebi da bi ozdravio. Što se tiče, i to želi, naravno. Imate li iskustava gdje su ljudi baš ono gotovo se vratili na ono stanje kako je nekad bilo? Ovo kad kažem gotovo, recimo da ono kažu nemam više potrebe. Da. Pa da, to su ljudi koji su otišli i koji se ne vraćaju, ali uvijek znaju da se mogu javiti ako se ne budu znali uskladiti sa nekim novonastalim okolnostima. Što se tiče samih medikamenata, ja ne bi ulazila u nikakve zavjere farmaceutskih kuća, zašto je porast antidepresiva u svijetu takav, zašto je to prva prodavana tableta i tako dalje. Nećemo se baviti tim zavjerama zato što nijedna farmaceutska kuća ne može meni prodati lijek koji ja neću kupiti, jel tako? Da. Ali što je s medikamentima? Medikamenti vam donesu neku kemiju.
I naravno da ta kemija vama može pomoći da se vi osjećate bolje. Međutim, ne postoji kemija koja ulazi u naš organizam, a da je ona samo savršeno pozitivna. Dakle, svaka kemija ima i neke svoje nuspojave. Ja nikad nisam rekla klijentu koji je sjeo preko puta mene, ostavi te medikamente i mi ćemo sad samo raditi, pa ćeš ti vidjeti da će tebi biti dobro. Ne. Ukoliko je čovjek kod psihijatra dobio medikamente, ja mu kažem nastavi konzultacije sa svojim psihijatrom. Ti i ja radimo jedan sasvim drugi način liječenja, a kad ti ideš na kontrole svom psihijatru, ti ćeš onda pričat kako je tebi, pa će tvoj psihijatar zaključiti šta da radi s tvojim medikamentima. Ja mislim da su psihijatri jako preopterećeni, kao i ostale medicinske struke, jer je nas malo, a pacijenata sve više i više, i da je veliki problem što oni nemaju vremena porazgovarati s čovjekom. Dakle, u onih par minuta koliko on ima vremena za tog čovjeka, on može samo doći brzo do dijagnoze i dati mu medikamente koji su za tu dijagnozu, i mi ne možemo zato psihijatre kritizirati. Ne može se ići dublje, da, treba imati vremena za to. A osim toga, psihijatri nisu psihoterapeuti. Rijetki su psihijatri koji su ili u edukaciji psihoterapije ili su je završili. Vrlo, vrlo rijetki. Dakle, oni rade svoj posao. Evo, dragi slušatelji, s nama je u studiju doktorica Asija Palinić-Cvitanović. Jednu ćemo pjesmu po vašem izboru čuti. Iz studentskih dana. Da, Duga onu cesta. Onu koju sam slušala. Da, Ivica Percel. Duga cesta. Onda ćemo razgovarati evo, i o patnji, o načinu kako doći do duhovnog i duševnog zdravlja, usklađivanje onoga što je u braku, u pubertetu, u odgoju djece i tako dalje, koliko toga stignemo. Pa evo, dragi slušatelji, budite i dalje naše društvo.
Krista i ljubavi. Pođi putem, putem Krista, putem Krista i ljubavi. Eto, dragi slušatelji, mi smo malo ovdje pjevušili u našem studiju, premda imamo, jel tako, Asija, i divnih pjevača koji su tamo ostali u našim drugim radijskim prostorijama. Dobro ih je spomenuti. Tko je došao s vama u pratnji? Divno, divno. Evo, kad smo govorili malo prije o sreći, onda ne možemo sve stići reći. Nekako sam zaboravila reći da su jako važni naši životni podupirači. Mm-hmm. Jel, ja sam neke životne... Kao i naši radijski podupiratelji. Tako je, tako je. E, ja sam te neke svoje životne podupiratelje ili podupirače, kako hoćete, ostavila doma, mamu iza radija, supruga iza radija, sina gastarbajtera u Frankfurtu iza nekog radija, kćerku u Splitu iza radija, ali koga sam dovela? Dovela sam časnu sestru Marinelu De Longa, supervizoricu iz tog instituta, evo, kao jednu profesionalnu suradnicu. Dovela sam još jednu damu, dame moraju biti u većini sada, to je moja prijateljica Marija Veraja, od koje sam puno tog u životu naučila, koja živi malo u Parizu, malo u Metkoviću, ali i koju preporučam za jednu od budućih emisija, jer je ona jako puno vremena provela sa ocem Antom Gabrićom, a jedno vrijeme i s majkom Terezijom. I dovela sam jednog divnog vjeroučitelja, jednog mog studenta, Viktora Bušića, i to su moja tri podupirača tamo negdje iza nekog zida. Da, i čak ste rekli da su oni potencijalni gosti ove naše pa, emisije. Pa tako je, svi troje. Nadamo se da će to biti tako. Evo, doktorice Asija Palinić-Cvitanović, ajdemo poći neke stvari konkretno rješavati. Što zapravo ljude danas najviše muče? Zbog čega ljudi pate? To je osnovno pitanje. Zašto mi patimo? Pa evo, patimo zbog te velike neusklađenosti onoga što želimo i što imamo. Vrlo lako bi sad neko meni mogao reći, lako je vama kao liječnici koja sigurno dobro zarađuje govoriti o tom zašto ja patim, a ja i moj suprug smo nezaposleni, imamo petero djece i ujutro im trebamo dati kruh i mlijeko. Jeli, to je realna priča velikog broja obitelji i sigurno je da naša teška financijska situacija je danas jedan od velikih razloga naše patnje. Isto tako je sigurno da kako nikad jedno zlo ne ide samo, da tako i što nam je god teža financijska situacija, to nam se i množe bolesti, a za bolesti trebamo novac. Prema tome, mi imamo realne čimbenike zbog kojih je naš život zapravo jako težak. Međutim, ja bih rekla da u svim tim otegotnim okolnostima i kakve god one teške bile, ne pate svi jednako ili neki, recimo, da uopće ne pate. Da, to je opet ona stvar dojmova i poimanja stvari. Tako je, i sad bi ja ispričala priču možda mog glavnog svjetovnog životnog učitelja. Je to Leon Loik? Tako je, to je pokojni Leon Loik, koji je ono što je bio doktor Glaser za Ameriku, to je bio Leon Loik za Europu i Leon Loik je zapravo formirao Evropski institut realitetne terapije. Leona Loika bi ovdje spomenula ne samo kao mog glavnog svjetovnog životnog učitelja, nego bih rekla da se radi o čovjeku koji je 4-5 godina bolovao od terminalnog stadija karcinoma, pa sad recimo naravno nije baš svih 5 godina bio terminalni, ali je sigurno bio po onome kako mi to klasificiramo, visoki stupanj maligne bolesti je bio zadnje 2 godine. I Leon Loik je odlučio da će svaki svoj dan maksimalno proživjeti, da neće nimalo energije potrošiti na patnju, na
kukanje, na traženje krivaca zašto se to sve dogodilo. Patio je od strašnih bolova tjelesno, ali umno nije dozvoljavao da pati. Leon Loik je zapravo svima nama, svojim suradnicima, svjedočio diljem cijele Europe, a i šire svijetom, kako je moguće u najotegotnijim životnim okolnostima, kad trpimo strašne tjelesne boli, jer je te tjelesne boli bilo jako teško zaustaviti i sa svim medikamentima koje današnja medicina nudi, kako je moguće živjeti puninom života, onolikom koliko možeš tada sa svojim kapacitetom, proživjeti svaki dan. Uz njega je bila moja druga životna učiteljica, njegova supruga Bosiljka Loik, koja je, kad je bilo pitanje velikih boli i nesigurnosti doma, kad su ga liječnici pitali, Leone, kraj ide, gdje ga želite dočekati, on je rekao u svom domu. A njegova supruga je rekla, Leone, a šta je to dom? To smo nas dvoje, to nije ovaj stan, a ako smo nas dvoje sigurniji u bolnici, onda smo nas dvoje dom i mi ćemo biti u toj bolnici radi te tjelesne sigurnosti. U toj bolnici su pisali stručne članke. U toj bolnici, iz te bolnice se komuniciralo sa svima nama suradnicima, pravili planovi za daljnje edukacije. Dakle, oni su u bolnici organizirali život kao da su doma. U potpunosti, jer vam kažem, bitan je naš doživljaj. Šta je moj dom? Moj dom nije moja kuća i moji kvadrati. Nisu zidovi, nego, moj nego dom je sada moj suprug. Osoba. Tako je. A moj dom su bila, dok su u njemu bila i moja djeca, to je dom, a nije dom taj zidina za koju se mi vežemo. Međutim, dva mjeseca prije smrti umro je u studenom, točno dva mjeseca prije smrti je držao predavanje na Europskom skupu učitelja, znači našeg Europskog instituta u Puli. Imao je uvodno predavanje. Da, a u biti on znao da boli od bolesti. Naravno, koja ide svom kraju. Od prvog trenutka, da, od prije pet godina, apsolutno je sve znao. To je sjajna je priča za mnoge koji su upali takve probleme. Život nestaje ni objavom raka. On je završio invalidska kolica, dakle on nije mogao hodati jer zbog metastaza su nastradali živci koji su pokretali nogu. Iz početka su bile štake, a onda su bila invalidska kolica. S tim štakama je hodao po svijetu, hodao je, držao je predavanja, s tim štakama je na našem zadnjem europskom kongresu na Bledu, isto prije pola godine, plesao sa svojom suprugom sa te dvije štake i pjevao. U invalidskim kolicima se susreo sa doktorom Glaserom u Americi i rekao, Bill, pogledaj koliko je stara naša terapija, oba smo u kolicima. Dakle, utorak, u petak je umro, a utorak je odlučio da više dobro ne vidi i da želi operirati mrenu na oku da bi noću, kad ne može dobro spavat, mogao čitati knjige koje je jako volio čitati i još nešto stručno nadopisati, jer je pisao stručnu knjigu. Malo diktirao supruzi, malo pisao na laptopu sam. Utorak odlučuje operirati mrenu, da, i operira mrenu da može čitati, jer svaki trenutak života koji mu je gospodin dao, on je dužan iskoristiti. Ne može ga pretvoriti u kuknjav, on ga mora iskoristiti, a on sad ne može više čitati. I tri dana nakon operacije, dakle, umre. Zbilja je to divno svjedočanstvo, zapravo okrepa i utjeha, možda najbolji lijek za mnoge koji su oboljeli ozbiljno, da život ne treba stati, nego živjeti svaki dan kvalitetno, ispunjeno, ne misleći na bolest, nego na zdravlje i činiti što možemo. U biti, nama je svaki dan posljednji. Točno, ali ako i ostajem bez nečega, onda trebam odlučiti hoću li gubiti energiju na to da plaćem
za tim bez čega ostajem ili da iskoristim ono što mi je preostalo. Jer nama je uvijek nešto preostalo dok smo živi. Da. Evo, radite i sa osobama koje su oboljele od PTSP-a. Nisu to samo naravno naši braniteljima i drugih kategorija, druge populacije. Kako je to u biti bolesti, kako takvima prilaziti? Naravno da su sigurno varijacije u dijagnozama različite. Pa gledajte, taj PTSP o kojem opet imate svakojaka mišljenja, je li tako, i od stručnjaka, i gdje su i ti naši jadni branitelji i prozivani, i gdje se sumnjalo u te dijagnoze i tako dalje i bliže. Ja nikad ne vjerujem da čovjek dolazi meni i da laže da je njemu teško. Dakle, kogod je meni došao, ja vjerujem da on... Prije će reći da mu nije teško. Je li tako? Da, da. Znači, pričat o tom da PTSP-a nema, to nema veze s istinom. Tu možemo pomoći nekada i roditelji ako imaju djeca i njihovi probleme, kažu, ma ništa tebi nije, ma šuti, ništa naravno, ti nije. Naravno. Zajednica naravno ne vjeruje da nekoga nešto može boljeti, a da to nije ruka, noga, oko, glava i rak. I da nešto može biti stres meni što nije vama. Da. Jer je moj kapacitet takav i to ne može podnijeti, a vaš može podnijeti i onda vi kažete, o, kako tebi šta to može ja biti stres. Preživjela, što tako sam ja sve preživjela, što sam ja sve prošao. A mi smo zapravo različiti i naravno da sam imala ispred sebe veliki broj i branitelja i članova njihovih obitelji, ali i djece koja su prošla kroz neke stresne situacije i koja nakon toga pate, da vam ne kažem, smrt bliske osobe. Mm-hmm. Pa zar to nije zapravo nešto s čim se na kraju najteže uskladiti, jer ste vi imali dragu osobu uz koju ste naučili zadovoljavati svoje potrebe i naučili ste živjeti jedan ispunjen i sretan život. Da, jedna ljubav, sigurnost. Da. Ta osoba nestane. Mm-hmm. Pa to je užasno usklađivanje. Kako sada to zapravo nadomjestiti? Naravno da je to stres. I prije ste imali jedno vrijeme neku priču stručnjaka da imate pravo na žalovanje 6 mjeseci kad izgubite dragu osobu. Kako je to neko procijenio da je do 6 mjeseci normalno, a nakon toga je žalovanje patološko? Da. Ma nemojte. To opet zavisi o kapacitetu. Neko prvo žalujemo na različite načine, a drugo i tu nekome treba više, a nekome manje vremena, ne da žaluje, nego da se uskladi s novo nastalom situacijom. Ovdje sigurno nije, doktorice, dobro da se uzimaju stalno lijekovi, pa trebamo se isplakati ako nam je umrla draga osoba, trebamo se radovati ako imamo neki uspjeh. Ne, mi imamo lijekove da ne plačemo, pa onda opet lijekove za smirenje da nismo u euforiji. Tako pa treba se radovati kad je vrijeme radosti, treba plakati kad je vrijeme plakanja. Tako je. Pa zar bi nam Gospodin dao suze kad bi one bile nepotrebne? Dakle, sve što naše tijelo ima, nama je zapravo potrebno, ali ne smije nas nikod vidjeti da plačemo, a posebice kakve poruke dobivaju naša djeca u obiteljima. Muška osoba, dakle već malo dijete, kad prohoda, ono je muškarac, ono mora biti jako sposobno i odgovorno, nositelj obitelji, i ko je to vidio da bi neki muškarac smio pustiti suzu ili biti tužan ili slabašan? To su potpuno, potpuno kriva vjerovanja da se ne smije priznat slabost, da je sramota kazat ja imam problem, meni je loše, meni treba pomoć, ili daj, molim te, da se malo naslonim na tebe, tjelesno ili umno, više umno, daj da se naslonim da, na tebe. Mi smo danas razgovarale, časna Marinela De Longa i ja, sa kandidatkinjama kod mojih školskih Franjevki, sestara koje ovim putem pozdravljam, također studentica. Razgovarale smo s kandidatkinjama, je li lakše tražiti pomoć ili davati pomoć? Pa šta mislite šta su rekle? A, naravno, uvijek je lakše davati pomoć. A zašto je lakše davati pomoć? Jer vi kad dajete pomoć, zapravo osjećate moć. Da, superiornost nad onim jadnikom ili jadnicom, pod navodnicima, koji nešto tako traži. Je. Ja sam, znači, nekad nešto bila aktivna u ratu u našem Caritasu župnom, i kad je bila snimana misa kod Svetog Ilije i kad je nešto trebalo reći, onda je rekao župnik, biste li vi rekli par rečenica o Caritasu? A ja tada, već znajući ovo što danas znam, sam rekla, dragi Metkovci,
Ako vi istinski želite biti moćni, dođite u taj Caritas. I župnik je skoro pao u nesvijest, ali to je bilo rečeno dijelom u šali. Međutim, davati pomoć je istinska moć, ali nemojmo moć staviti u negativan kontekst. Moć nije negativna ako mi nju doživljavamo kao jedno samovrednovanje i samopouzdanje. I gdje mi, što je moj pokojni Leon Loik govorio, pa gdje možeš imati više moći nego u ljubavi za bližnjega, nego u dobrom odnosu s bližnjim? Pa zar postoji veća moć na ovom svijetu od toga da si slobodan dat ljubav i onome koje tebi neće uzvratiti? Dakle, ja to istinski zovem pravom moći kad ja znam da sam ja slobodna činiti sve ono što je za mene veselje, a da ne moram promišljati što to čini drugi. To je najveća sloboda i najveća moć. I da mu to ne zamjeram, jer ja znam da on to ne čini ni kad čini lijepo za mene, ni kad čini ružno protiv mene, nego da on uvijek čini nešto što za njega ima neki smisao. I neka mu bude. I kad čini ono što mi se sviđa i kad čini ono što mi se ne sviđa, neka mu bude taj njegov smisao. Ali ja razmišljam samo o svom smislu. Ali moram paziti da kad činim ono što ima smisao za mene, ako želim biti odgovorna, onda moram promisliti da li sada ja vas onemogućavam da i vi možete provesti svoj smisao. Da. Evo, malo moramo progovoriti o onoj vašoj posebnoj specijalnosti, a to je rad s djecom i mladima. Danas i mladi osjećaju teškoće, neshvaćenost, traume, osobito je teško vrijeme tranzicije iz djetinjstva u mladost kroz pubertet. Strašno, pa što o tome reći? To je najvulnerabilnije razdoblje svakog čovjeka. Kako tu biti pod navodnicima dobar roditelj i kako biti dobro dijete? Tako je. Dobar mladić i djevojka. Gledajte, meni se vrlo često roditelji javljaju kad su im djeca, pa negdje recimo polovina srednje škole, pa tu između polovine i kraja srednje škole. Glupo bi bilo da ja sad kažem, ljudi moji, već je kasno. Nikada nije kasno. Nije kasno ni sa 80 godina da mi počnemo poimati svijet na jedan drugi način. Međutim, ako roditelj ne ulaže u odgoj, a to je i po zakonu obvezan i Božjem i svjetovnom, da svom djetetu podari okolnosti u kojima će se ono razvijati sigurno i u kojima će ono moći razviti svoj kapacitet. Znači, ja sam mu dužna podariti te okolnosti, to je moja briga. Međutim, roditelji idu nekom linijom manjeg otpora i sve to nekako tako funkcionira, dok jednog dana u pubertetu odjednom ne dođe do eksplozija tih loših odnosa, koji su većinom bazirani na tom što djeca nemaju radne navike. To se usuđujem reći, ja radim s djecom školskom od 84. godine. Evo, znači, ja tvrdim inače u životu da su silni problemi upravo naslonjeni na ljenost i na nerad, a to je eksplozija u pubertetu, a roditelj kaže neposlušnost. Međutim, šta je to poslušnost i neposlušnost? To je naše usklađivanje dviju različitih osoba, različitih kapaciteta. Ja sam imala ideju nekada sam savršen roditelj, a onda moja djeca i danas kažu, a trebalo je nešto i nas pitati. Međutim, da. Potpuno se slažem da bi ja danas, i lako je biti kapetan nakon bitke, a posebno kad postanete psihoterapeut, onda je vrlo lako znat kako bi to izgledao najbliže neki savršeni odgoj. Ali ja se i sad ispričavam mojoj djeci za moju isključivost. Međutim, oni su danas čestiti ljudi, pa znači da sam ipak puno tih okolnosti skupa sa svojim suprugom, on je bio ta mekša zona koja ih je spašavala kod krute mamice, ali naučili smo ih da budu radišni.
i u pubertetu, kaže roditelj, imam problema s neposluhom. Međutim, šta to znači biti poslušan? Niko ne želi nikoga poslušati ako ne vidi u tom korist za sebe, jer ja jako dobro moram nekoj osobi protumačiti. To je kao menadžerstvo i odgoj vam je menadžerstvo da ja vama moram ideju do tančine prikazati na način za koji znam da ćete vi je vidjeti kao korist, a da bi vam to mogla tako plasirati ili ružno rečeno prodat, ja vas moram jako dobro poznavati. A ja vama sad ovdje tvrdim, nakon svih tih 30,5 godina, da roditelji ne poznaju dobro svoju djecu i da im daju ono što oni misle da im treba, a ne pitaju ih šta bi ta djeca zapravo željela. To ne znači da ćemo mi djeci dati automate, drogu ili ne znam šta kad bi oni to željeli, jer nećemo sada karikirati. Na drugim riječima, malo ih osluškujemo. Tako je, jer se njima ne bavimo. I tvrdim odgovorno da najveći problemi roditeljstva su što se nedovoljno bavimo svojom djecom, što ih nedovoljno poznamo i što nemamo strpljenja da se razgovaramo činjenicama i da usklađujemo te činjenice i da na kraju priznamo i kad smo pogriješili i da se ispričamo svom djetetu, jer zar ono nije osoba jednako vrijedna kao ja? Da. Evo, prije nego pozovimo naše slušatelje, želim vas upitati i o ovom zdravstvenom takozvanom odgoju. Kako vi na to gledate kao liječnica, kao majka? Kamo je to smjeralo? Koje su to bile ideje? Gdje je potreban? Gdje nije potreban? Ili uopće potreban? Je li štetan? Dobar? Da, u zdravstvenom odgoju u Republici Hrvatskoj sudjelujemo svi mi školski liječnici. Ovaj sad zdravstveni odgoj, ovaj famozni kurikulum koji je bio plasiran od Ministarstva prosvjete, a trebali su u njem sudjelovati i medicinari, ali u jednom dijelu, usudila bi se reći, nametnutom, neusklađenom. Ja naravno nemam kapacitete i nisam bila tako javno eksponirana, a i divim se izuzetno gospođi Željki Markić, izuzetno joj se divim, njenoj snazi, njenoj informiranosti, njenom obrazovanju. I spremnosti da trpi različite kritike, popude i ja sam imala neke manje nastupe, jednom u Dubrovačko-neretvanskoj županiji, zašto mi je čestitala gospođa Markić, pa je rekla da vidi da smo da razmišljamo isto. Ono što ja nisam odobravala i ono na kraju što se nije ni dogodilo je bilo da mi djeci moramo dati točne znanstvene činjenice. A onda djeca s tim činjenicama moraju odlučiti što će dalje. Dakle, u mom zdravstvenom odgoju ne mogu govoriti o drugim kolegama i kolegicama, mogu govoriti o načinu na koji ja provodim zdravstveni odgoj, a jedan dio tog zdravstvenog odgoja sam zapravo govorila i u crkvama, jer su me dva misionara vodila i po hercegovačkim, po dijelu hercegovačkih županija, a i skoro cijeloj Dubrovačko-neretvanskoj županiji, i upravo je tema bila spolnost. I upravo o toj spolnosti ja mislim da treba govoriti točno znanstveno. I tada mi smo odgovorni da damo informaciju, a što će s tom informacijom napraviti neka mlada osoba, ja mislim da je jako važno i kako je kući odgojena. Informacije koje su bile u kurikulumu tog od nametnutog zdravstvenog odgoja nisu bile medicinski točne informacije. I to je ono što sam ja zastupala i to je ono što je pobijeno. Možemo progovoriti sad ovdje recimo i o homoseksualnosti. Dakle, ja mogu svjedočiti kao liječnik da je homoseksualnost u knjizi Dijagnoza, znači svjetskoj knjizi jednakoj koja se samo prevede na različite jezike, bila do nekog vremena bolest.
onda je prešlo na način da je to bolest pod uvjetom da se homoseksualna osoba s tim dobro ne nosi. Dakle, nema potrebe da mi žigošemo neke ljude i da mi kažemo da su neki ljudi manje vrijedni. Ali ako bi ja kao liječnik rekla da je homoseksualnost, odnosno homoseksualni čin, jednako vrijedan heteroseksualnom spolnom činu, onda bi ja za sebe rekla i da sam ja neobrazovana i neinformirana, jer to zapravo nema veze sa spolnim činom. A ako bismo se mi priklonili nekim svjetskim mišljenjima i počeli na neki način veličati homoseksualnost, onda ja ponovo kao psihoterapeut i ponovo svjedočeći godine rada sa različitim ljudima tvrdim da postoji veliki broj ljudi koji su zapravo nesigurni, koji imaju mentalne teškoće samopouzdanja, koji se boje suprotnog spola i koji zapravo nisu homoseksualno opredijeljeni, ali je njima lakše uspostaviti ovaj humani kontakt sa istim spolom. Prema tome, ako podignemo to na nekakve visoke nivoje, mi ćemo kod nesigurne mladosti, koja je u stvari heteroseksualno opredijeljena, mi ćemo njima prodati ideje da je homoseksualnost nešto što je za svakoga potpuno normalno i da nema nikakve razlike da, između... Da je to zapravo samo stvar izbora u konačnici. Tako je. A to ja kao liječnik ne mogu dopustiti. To sad nema više veze s katoličanstvom, to sad samo ima veze sa medicinom. Da. I to je nešto za što sam se ja borila i to je nešto gdje mislim da smo se super izborili, da se točno mora reći ja poštivam svaku osobu i poštivam svako njeno spolno opredjeljenje. Međutim, ne želim da mi se nešto izjednačava, a posebno ne dopuštam kao liječnik da se može izjednačiti homoseksualni i heteroseksualni spolni odnos i ne dopuštam kao liječnik da mi neko može reći da može biti jednako vrijedna istospolna i heterospolna zajednica, posebice pod onim što ja podrazumijevam ispod riječi brak. I to je nešto za što smo se izborili i što je vrhunsko. A dragi slušatelji, evo, pozvat ćemo vas, slobodno nam se možete sada priključiti. Jasija će naša gošća Plalinić Cvitanović staviti slušalice. Možete nas pozvati kako bi čuli i vaša pitanja. S nama je, dakle, u studiju doktorica, liječnica, psihoterapeutkinja, osobito specijalizirana i za školsku medicinu, odgoj djece, i vidjeli ste o čemu smo razgovarali. Slobodno nas pozovite, upitajte, komentirajte, analizirajte. Naš broj telefona je 036 653 581, pozivni broj za Bosnu i Hercegovinu 00387. Dakle, evo, bit će već netko s nama, morate uvijek biti strpljivi dok dođete na red i u naš program. Halo? Halo, hvala nisi Marija. Uvijek je bio hvaljen. Pozdravljam vas i vašu gošću. I možda jedno pitanje. Neki kažu da da nema ono deplasih loših pitanja ili glupija. Evo jedno pitanje. Može li mrtva osoba dat organ? I šta vaša gošća misli o darivanju organa? Kako ona to doživljava, evo, recimo tako? Dobro. Može li to malo prokomentirati? Dobro, dakle, darivanje organa. Hvala vam lijepa. Naravno, mrtva osoba ne može odlučivati o darivanju, ali... Tako je. Ja mislim da je darivanje organa jedan jako humani čin, ukoliko on pomaže drugoj osobi da unaprijedi njen život, jer znači mi na taj način podupiremo život. Ovo sad što ste mi rekli, može li mrtva osoba dati organ, to vam je pitanje koje nije baš onako jednoznačno, jer vi morate znati da organi odumiru ako nisu hranjeni. Znači, kad prestane krvotok, ako organi nisu hranjeni, oni nakon određenog broja sati odumiru, zato i znate da se jako brzo u tim frižiderima prenose
I ja vam u ovom trenutku moram reći istinski da nemam pojma koliko sati koji organ može biti izvan da. Čovjeka, a da poslije može biti transplantiran. Ja vam to nemam pojma jer vam to nije moje područje, koliko živi koji organ da nakon... Sati. Dobro, on je načelno pitao može li osoba koja je mrtva, dakle su još ti organi neki živi, jesu. Dakle, smrću ne umiru, istodobno svi organi. Kad se već uvijek znamo unaprijed da li je osoba poklonila svoje organe. Da. I onda medicinski tim se zalaže da te organe održava i da ih na vrijeme eksplantira i transplantira. Da. Idemo dalje, probat ćemo primiti više slušatelja, bit ćemo kraći odgovorima. Halo. Hvaljen Isusi Marija. Uvijek je bio hvaljen. Na telefonu Marijana Vekarić iz Dubrovnika. Ja bih htjela pozdraviti, prije svega neću pitanja postavljati, samo od srca pozdravljam moju prijateljicu, učiteljicu, supervizoricu i sve tako redom, doktoricu Asiju Palinić-Citanović i vas, fra Mario, gdje me vežu jako lijepe uspomene iz duhovne obnove iz Slanog, natrag 2 godine. Evo, zaista sam imala sreću kroz svoju edukaciju iz realitetne terapije upoznati i puno toga naučiti od doktorice Asije, gdje je ovim putem pozdravljam i sestru Marinelu također. Hvala Marijana, hvala Marijana, evo i nastavi širiti ideju koju si usvojila. Je, da, evo, zaista od srca s užitkom sam vas slušala. Moj sin Marin kraj mene slušao me, postavljao mi pitanja na koje sam ja odgovarala, a on je sad zaspao, evo, ja čekam da završite. Da, hvala od srca vam. Vas pozdravljam. Hvala i tebi vama. Lijepi pozdrav. Pozdrav našim dragim slušateljima u drevnom Dubrovniku. Biće netko s nama, dakle 036-653-581, a pozivni broj koji zovete izvan Bosne i Hercegovine 00387. Bit će netko s nama. Halo? Izvolite, halo, u programu ste. Hvala Isu Marija. Uvijek je. Htio sam se malo javiti da porazgovaram. Htio sam se zahvaliti doktorice zaista na njenom izlaganju i objašnjenju. Hvala vam lijepo. A tako još i tako i fra Mariju Knezoviću kojega slušam redovito i tako, pa sam ti zahvaliti. A ti sam se javiti malo i u vezi predsjednika, bivšega predsjednika Hrvatske Jovana Josipovića. Pa, da, Ive, nećemo, ima on ime svoje i treba i on imati poštovanje. Ali po njegovim koji su da. Ga i birali, tako su oni i Ivana Pavla drugoga zvali da. Jovano. Dobro, slušajte, da se ne bavim onima koji su prošlost, dakle on je već bivši predsjednik uskoro. Zato je on i radio i zaslužio ono što je tražio. Da recite vi meni, jeste li vi zadovoljni Kolindom, to me zanima, pustimo Jedno. Ivu. Hvala Bogu pa je došla da... I ona će raditi valjda na tome da se taj komunizam više prekine sa nekom manipulacijom da. Naroda, ko što je Ivo radio i tako. Evo, vidite kako ste vi sada kazali Ivo. Dakle, nećemo nikoga, razumije se, vrijeđati, mi možemo ne slagati se, ali moramo i to na lijep način kazati. Hvala vam lijepa, drago nam je da ste se javili, premda nije baš to bila tema. Ali svi su naši slušatelji vrijedni poštovanja, kao i svi oni koji su izgubili, dobili izbore, a druga je stvar tko je nama draži, a to je valjda poznato. Dakle, evo, dakle, doktorica Asija, ljudi imaju potrebu izreći ono što ih boli, što osjećaju, što nose na duši. A to je super. Najgore je kad šutimo o svojim problemima i sve ono što trpamo u sebe, to postaje naš teret. Mm-hmm. Jako je lijepo da govorimo o svom problemu i ljudi uglavnom to kažu svom bližnjem, pa onda onima malo evo i šire bližnje obitelji, prijateljima i ako ne ide, a onda je super potražiti stručnjaka. Reći. Idemo do slušatelja, halo. Halo, izvolite. Sam u programu. Jeste. Ja zahvaljujem fra Marije vama i vašoj gošći koja je tako večeras sveobuhvatnu i široku temu zauzela da se dodirnula svakoga.
I sad postavljam jedno pitanje. Može, izvolite. Recimo, imam osobu pored sebe koja je u tako teškom stanju i trpi i duševne, tjelesne muke i boli i ranjena je i ostavljena i osamljena. I sad, kako se mi ponašate prema toj osobi ili jednostavno je kazati, ma prepusti to, ma odmakni to od sebe. Ili su osjeta s njom, ili plakat s njom, ili baš bih htjela savjet vaš kazati, jer tako često susrećem takve osobe. No, draga gospođo, evo, vidim da ste humani i empatični. Međutim, to nije uvijek dovoljno da pomognemo onom koje u nevolji, jer mi uz najbolju želju i volju ne možemo uvijek dati baš one informacije koje treba taj čovjek koji uz nas pati. Zato bi ono što bi vam rekla da vi možete činiti, vi možete voliti tu osobu. Vi možete biti podupiratelj te osobe, vi možete biti njeno rame na koje će se nasloniti. Ali ja bi vam ipak preporučila da potražite i stručnu pomoć u smislu toga da pridobijete osobu da razgovara s nekim stručnjakom, jer to je uistinu normalno. To nekada jako teško ide, dakle ljudi kažu dobro sam, ne žele liječniku, kao da tada priznaju poraz, a zapravo je to početak rješenja. Ali reću nešto ovako trivijalno, ako vam se bilo koji aparat u kući pokvari, nećete sami raditi po njemu, nego zovete majstora, a prihvatite da i ako smo mi neki majstori za to mentalno zdravlje, ako smo desetljeća uložili da učimo za evo popravljati to mentalno zdravlje, pa valjda onda nešto i znamo dobro o tome. Idemo do slušatelja. Halo. Halo. Izvolite. Paljnici Marija. Uvijek je. Ovdje Anđelka Cvetković iz Livna. Slušamo vas, izvolite. Ja se zahvaljujem vama, Mario, i vašoj gošći koju sam zdušno slušala. Ja Hvala. Sam 24 godine bila teško bolesna od depresije. Bilo mi je sve crno, ali sam uvijek imala nadu i vjeru u Boga da ću ozdraviti. Liječio me doktor Borben Ugljesić, ne znam je li vam poznat, svjetski znanstvenik koji mi je pomogao i moja obitelj, moj muž. Njemu zahvaljujem puno na strpljenju, na ljubavi. Super. I hvala dragom Bogu, samo gledati u budućnost naprijed, ne vraćati se u prošlost i bit će nam svima lijepo i da se više volimo naš hrvatski narod i svi ljudi ovoga svijeta. Čestitam. Samo ljubav, ljubav i vjera i bit ćemo spašeni, vjerujte mi. Ljubav liječi. Ljubav liječi, bravo. Hvala vam, pozdrav Livnu. Eto, sigurno će biti još poziva. Nismo se spomenuli, ali možemo malo kratko nešto o usklađivanju u braku. Evo, sada smo čuli od ove gospođe kako je lijepo imati divno razumijevanje od muža u bolesti. Zamislite sad kad roditelj se ne može uskladiti sa rođenim djetetom ili kad se brat i sestra ne mogu uskladiti, a zapravo potječu ono s istog ognjišta. Dobivali su iste informacije u životu, a sad imate dvoje ljudi koji dolaze sa sasvim različitih ognjišta, sa sasvim različitim odgojima i različitim informacijama, čak bi mogla reći da je nekako i neprirodno da se takve dvije različitosti uopće i mogu uskladiti. Znači, što nama u braku preostaje? Preostaje nam da svog supruga ili suprugu gledamo na način na koji smo ga gledali prije braka. Dok sam nekad sudjelovala, ali kratko je to bilo. To je bilo malo idealiziranja i puno mašte, je li tako, prije dok braka. Sam, rekla bi sad samo ovo da sam nekad kratko, inače sam župljanka Svetog Ilije u Metkoviću, pa pozdravljam i mog župnika Petra i kapelana Lukicu i Kristijana, ako slučajno slušaju. Znala sam reći, kad su bile pripreme za brak, sad vas dvoje koji tu sjedite, pogledajte se. I ako istinski ovo šta vidite i doživljavate kad pogledate jedno drugo, ako s takvom osobom ne možete provesti sljedećih 50 godina, onda nemojte ući u taj brak. Jer ta osoba neće sutra biti drugačija, ali ljudi vjeruju da kad se kaže da, da sutra mogu manipulirati s drugom osobom i preurediti je u neki drugi oblik. Ne treba više ulagati. Dakle, evo rješenja. Da. Gledat se kao, kako smo se gledali pred dan vjenčanja. Kao nekada davno. Tako je. Ona pjesma kaže, idemo do slušatelja. Halo. Halo, izvolite. Hvaljenic. Uvijek je. Ja bih molila doktorcu, kasno sam se uključila u program,
Ne znam gdje gospođa ordinira. Volila bih otići, a bolim već dugo od depresije, ali ne manifestira se moja depresija tako nekim ispadima, mislim, emocionalnim i to, nego ja strašno patim na tijelu, ja somatski patim. Svaki dan sam bezvoljna, ne mogu ništa da radim, ne mogu ništa da činim, imam strašne bolove, čas je stomak, čas je proljev, čas je... Tako da 10 godina već vuče mi te neke proljeve i sve, ja se liječim i uzimam neku terapiju antidepresiva, sve dok sad uzimam, ali tako, bilo mi jedno vrijeme malo bolje, sad sam opet lošija, malo mi je okruženje. Dobro, draga možemo... gospođa, oprostite, evo ovako, ja. Zbog vremena sad ćemo to ovako završiti. Ja vam radim u državnoj ustanovi, u Zavodu za javno zdravstvo, gdje postoji odjel za mentalno zdravlje. Međutim, evo, ja sam državni liječnik i primam ljude sa tim zdravstvenim iskaznicama Republike Hrvatske. Međutim, moj ravnatelj dozvoljava da evo možemo u mjesec dana jednu, dvije osobe primiti, evo tako, i za dušu. Ne privatno. Primimo ih, eto, čisto za dušu. Ja imam pravo u svoje slobodno vrijeme primiti nekoga za dušu. Plaća je jedan Oče naš na moju nakanu. A vi ćete sad zapisati broj mog mobitela pa ćete se javiti. Evo, neka sada uzmu olovke, smiju i drugi zapisati, malo će vas umoriti. Neće, zato što moj broj mobitela svi imaju, a naravno evo, da ja znam i svoje vremenske kapacitete. Pišite broj. Znači ovako... Ja ne bih iz nekih određenih razloga rekla svoje... Ne morate. Samo sad zapišite broj. Broj mobitela. Znači ovako, ide vam za Hrvatsku 00385, onda ide 98-285-685. U Metkoviću, na prvom katu u domu zdravlja. Eto, hvala vam. Hvala vam. Puno blagoslovio, za vas izmoliti tri očeva. Super, hvala vam. Hvala vama. Eto, rećemo sad i u miru broj mobitela, kad ste već tako dobri i usrdni. Dakle, u Metkoviću ordinirate, broj je mobitela 098-285-685. Nije teško čak i pamtiti. Idemo do slušatelja. Halo. Lijepo, molim, jedan prijedlog. Može, izvolite. Dobro bi bilo da se doktorica pozove u većine naših župa, posebno gradskih, u pripremi za božićnu i korizmenu ispovijed, pa da takva predavanja održi, jer bi to mnogim pokornicima olakšalo, a isto tako mnogim ispovjednicima. Istodobno zahvaljujem doktorici, a i tebi Mario, na ovoj večerašnjoj emisiji. A možemo li mi znati tko nam to zahvaljuje? Jedan stari fratar. A da nije to fra Žarko Ilić? Da. E, fra Žarko. Ilić nego Ilić. Ilić, eto, fra Žarko, hvala. Hvala, evo, ja već hodala po župama i po pozivu opet ću hodati. Da, može. Hvala vam, fra Žarko. Svako dobro, drago nam je da ste i vi uz nas. Idemo dalje. Halo. Halo. Izvolite. Hvaljenici Marija. Uvijek je bio. Danica iz Čitluka. Izvolite, Danice. Evo, čestitamo ja vam. Koliko je bilo godina braka, Danice? Evo, ja bih rekla kako je lijepo živjeti u ljubavi. Ja sam 50 godina braka. Evo, to vam čestitam. To smo čuli. I ja bi tako svakome preporučila da je tako život kratak, da se samo volimo i ljubimo. Jer tako je to 50 godina brzo nekako prošlo. Bilo je radosti, bilo je i žalosti, ali nikad se ne mogu ruže brat da neće trnu bosti i tako. Bravo. Dobro, divno. Evo, lijepo je da ste proslavili sa svojim mužom. Mi vam još jedan put čestitamo i svima koji su vjerojatno ovih dana neki još proslavili svoj zlatni jubilej braka. Super. Asija, kako svaki dan započeti lijepo dan? Uz molitvu i ostalo što treba još. Pa da, tako je, to nećemo ni spominjati. Uz molitvu, kratku molitvu, više bi rekla onako predanje gospodinu, ko što sam ja danas rekla. Imala sam prije iskustva s emisijama i prije nešto
i desetljeća, ali bi tada mi je bilo bitno da ja nešto to napravim, neku emisiju o kojoj će se pričat. Međutim, ono neki bum. Pa možda je to ova emisija. Ma možda je, to sad više nije važno. Ovaj put sam rekla i tako bi trebalo počinjati dan. Gospodine, sve šta kažem i sve šta radim neka bude tebi na slavu. Jer istinski veliki problem mog katoličanstva je bio predanje. Bilo je, gospodine, neka se vrši volja tvoja, ali znaš, ali ja ono znam šta bi meni trebalo. I onda bi bilo možda i bitno u tom svjedočenju da kažem da prvo pravo životno predanje sam doživjela u kapelici na Jordanovcu, kad je moj suprug bio na operacionom stolu s početnim karcinomom pluća i kad sam ja plaćući klekla ispod križa i prvi put u svom životu, godina? Prije 7,5 godina, da. I prvi put u svom životu rekla, gospodine, istinski neka se vrši volja tvoja. I da. Sve je super završilo. Još ćemo primiti jedan samo telefonski poziv, nemamo više vremena. Halo. Hvala, nisam si Marija, ovdje jedna čovanca iz Širokog Brijega.